Želiš da uđeš u svijet poznati? Želiš postati zaštitno lice nekog svjetskog brenda? Osjetiti blještavilo modnih pista? Art Fashion Model Agency organizira prva profesionalna škola manekenstva i modelinga. Upis polaznika utorak 14. četvrtak 16. i utorak 21. februar od 18:30. Uzrast od 4 do 24 godine. Sportski centar Kovačević, drugi sprat. Kontakt telefon 066-887-254. Za mališane i omladinu koja pokazuju afinitete za modu. Izgradite vlastitu osobnost, postanite samouvjereni, naučite sve o manekenstvu, pravilnom držanju i lijepom hodu. Uvježbajte scenski nastup i interesantne koreografije, stecite nova poznanstva u timskom radu. Art Fashion Model Agency, prva profesionalna škola manekenstva i modelinga. Upis polaznika utorak 14. četvrtak 16. i utorak 21. februar od 18:30. Uzrast 4 do 24 godine. Sportski centar Kovačević, drugi sprat. Kontakt telefon 887-254. Dobrodošli.